sretan da sam to peto zlata nakon kolena u Hrvatskoj, da smo ispisali povijest zajedno. Bilo je dosta teško nacionalno, kao što ste sami vidjeli, ali na kraju smo se opet izvukli kao povijest, što je najbitnije, i utisak ovog natjecanja je da je zlato povratka i, kako sam ranije rekao, da je peto zlato svoje zlatko, svoje bez zlato. Drugog se ne sjećam, da je bilo to 2010. kada malo su izbjedle emocije, ali svako zlato ima svoju priču i svako zlato ima svoju neku situaciju. Ali ovo mi je dosta simpatično da je ovo bilo jako teško osvajanje zlata i ne žene da sam pokleknuo pred pricom, nego jednostavno možda se stvar nisu odvijali kako su trebali odviti. Ali je simpatična činjenica da sam bacila 67-62, isto kao što sam bacila 2012. godine u Helsinku, nakon isto 2x-a i onda ta ispravna hita 67-62 koju sam uvijela zlato ispred Nadir Miller, ja bih da se povijest ponovila i to u Njemačku.